Možemo početi. Dakle, dragi kolege novinari, još vam jednom želimo dobrodošlicu u Rovinj na već tradicionalni susret s novinarima na kojem ćemo vam danas predstaviti poslovanje Adris grupe, odnosno TDR-a i Maistre. Mi smo vam se potrudili pripremiti jedan zaista ispunjen dan, a predlažem da započnemo s jednim kratkim filmom o Adris grupi. Adris grupa jedna je od vodećih regionalnih kompanija i lider po kriterijima profitabilnosti, kompetitivnosti i inovativnosti. Posljedica je to poslovne strategije biti prvi, biti bolji, biti drukčiji, koja zrcali želju Adris grupe da ne bude samo jedna od najuspješnijih kompanija na ovim prostorima, već i društveno odgovorna tvrtka okrenuta budućnosti, te inicijator i predvodnik novih gospodarskih trendova. Izrasla iz 132 godine tradicije, jedne od najuspješnijih regionalnih tvrtki, tvornice duhana Rovinj, Adris grupa danas upravlja značajnim tvrtkama u duhanskoj i grafičkoj industriji, te u djelatnostima turizma i distribucije, uz rastući segment prehrambene industrije. Adris grupa organizirana je u dvije osnovne strateške poslovne jedinice, duhansku koju objedinjuje TDR d.o.o. i turističku kojom upravlja Maistra d.d. TDR je vodeći regionalni proizvođač i izvoznik cigareta, a Maistra najveći investitor u hrvatski turizam. Poslovanje grupe u posljednjih 10 godina obilježio je rast svih ključnih pokazatelja poslovanja. Prihod grupe u tom je razdoblju narastao za više od 5 puta, dobit za 10 puta, a kapital za gotovo 20 puta. Tržišna vrijednost dionica Adris grupe povećana je za više od 100 puta. Adris grupa danas posluje s godišnjim prihodom od 3 milijarde kuna, a u državni proračun dnevno uplaćuje 12 milijuna kuna. No najbitnije od svega, kapital kojeg stvara Adris grupa ostaje tamo gdje i nastaje, pomaže razvoju gospodarstva u zemlji i regiji te stvara nova, nužno potrebna radna mjesta. Konačno, Adris je u posljednjih 5 godina uložio više od 3 milijarde kuna i osigurao egzistenciju ne samo za 4000 svojih zaposlenika, nego i za još veći broj neizravno zaposlenih. Adris grupa ulaže u znanje, čuva prirodno nasljeđe i brine o očuvanju kulturnog identiteta i izvornosti. Svoju potporu razvoju kulture Adris grupa potvrdila je osnutkom Galerije Adris, koja je od svog otvaranja 2001. godine predstavila djela najvećih domaćih slikara, gradnjom suvremeno uređene koncertne dvorane te otvaranjem prvog duhanskog muzeja u ovim krajevima. Autentičnim kulturnim i društvenim projektima novi je život udahnut zahvaljujući zakladi Adris, najvećoj korporativnoj zakladi u ovom dijelu Europe. Od svog osnutka zaklada Adris je kroz 4 natječajna ciklusa dodijelila 17 milijuna kuna raznolikim i vrijednim projektima i stipendistima. Programi potpore putem koje djeluje zaklada su znanje i otkrića, stvaralaštvo, ekologija i baština te dobrota. Zahvaljujući vrijednostima koje njeguje, svojoj zaposleničkoj i upravljačkoj strukturi, privrženosti svojih zaposlenika, tradiciji i bogatom iskustvu, Adris grupa se svakog dana iznova potvrđuje kao kompanija vođena idejama, dobar poslodavac i pouzdan partner, spreman za nove izazove. Adris, vođeni idejama. Dakle, Adris grupa je kompanija čije je poslovanje podijeljeno u dvije strateške poslovne jedinice. Poslovanje duhanske strateške poslovne jedinice na čelu s TDR-om predstaviti će predsjednik uprave TDR-a, gospodin Davor Tomašković. Gospodine Tomašković, izvolite. Dobar vam dan i dobrodošli u moje ime. Kratko ću proći kroz jednu prezentaciju o TDR-u koju smo nazvali inovator i regionalni lider. Ona se sastoji od 3 dijela. U prvom dijelu ćemo malo govoriti o duhanskoj industriji u svijetu, o trendovima, zatim o specifičnosti duhanske industrije u regiji i onda o samom TDR-u na kraju. Naime, suprotno uvriježenom vjerovanju da prodaja i potrošnja cigareta u svijetu opadaju, to nije tako. Prodaja cigareta na globalnom tržištu raste negdje u prosjeku sa stopom od 1% godišnje. Kao što vidite, u prošloj godini ta brojka, ukupna količina je dosegla 5,8 tisuća milijardi komada cigareta, a već 2012. godine očekujemo da će preći brojku od 6 tisuća milijardi cigareta.
A odakle dolaze rast, s obzirom da smo ipak svjedoci da se neka tržišta na njima smanjuje potrošnja i prodaja? Naime, ono što izgube razvijenije zapadne zemlje, Sjeverna Amerika, Zapadna Europa, nadoknađuju Kina, Bliski istok i Istočna Europa. Kao što vidite, Kina kao najveće svjetsko tržište, veličine oko 1,2 tisuće milijardi komada, ima i najbržu stopu rasta, od oko 3,5% godišnje, u protekle dvije godine za koje su prikazani ovi podaci. Ono što je također specifično za duhansku industriju i prilično široko poznato jeste da je duhanska industrija u svijetu prilično konsolidirana. Naime, 4 svjetske kompanije, multinacionalne kompanije, Philip Morris, British American Tobacco, Japan Tobacco i Imperial Tobacco, drže većinu svjetskog tržišta ako se isključi Narodna Republika Kina kao tržište koje je prilično zatvoreno. Ne samo što one drže većinu, nego se taj postotak njihovog udjela na svjetskom tržištu povećava i on je u protekle 2 godine porastao za 8% bodova i sad je već na gotovo 80%. Dakle, 80% sve prodaje cigareta na svijetu dolaze iz ove 4 kompanije. Također, očekivanja su da se navike potrošača sa protekom vremena, razvojem tehnologije, nekakvim promjenama također mijenjaju. Međutim, kao što vidimo barem na primjeru Zapadne Europe, unatoč uvođenju recimo aromatičnih cigareta, taj segment ne raste značajno u proteklih 6 godina. Ono što vidimo jedan određeni pomak jeste u Zapadnoj Europi tendencija ka light okusima. Dakle, nekakvih povećanja od tek nekakva 2% na uštrb naravno full flavor cigareta koje su još uvijek dominantne sa preko 70% udjela u ukupnoj konzumaciji cigareta na zapadnoeuropskom tržištu. Također, tehnologija donosi i mogućnosti za inovativne načine filtracije duhanskog dima, međutim ti novi nestandardni filteri zauzimaju tek 1% zapadnoeuropskog tržišta. Dakle, još jedno vjerovanje koje je onako široko rasprostranjeno ne vrijedi u ovoj duhanskoj industriji. Evo, to je bilo par elemenata trendova u duhanskoj industriji u svijetu. Osvrnut ćemo se na regiju. To je naravno TDR-u najvažnije tržište, zemlje koje su u našem okruženju. Međutim, i te zemlje odlikuje niz različitosti. Za početak pokušali smo procijeniti koliko je konkurentno tržište regije. Uzeli smo 4 sektora gospodarstva, bankarstvo, trgovinu hranom, naftu i duhan. Pogledali prvih 70 kompanija na svijetu po veličini i vidjeli koje od tih kompanija u svakom sektoru su prisutne na tržištu regije. Ako pogledate bankarstvo za koje vjerujemo svi barem u ovoj regiji da je prilično kompetitivno i prilično konkurentno i razvijeno, tek 15 igrač na svijetu Societe Generale je prisutan u regiji. Znači prvih 14 igrača u svijetu po veličini nisu prisutni na regiji. A onda ukupno 5 njih iz nekakvih prvih 70, pri čemu je Raiffeisen tek na 61. mjestu. U trgovini hranom situacija je još manje, rekli bih, konkurentna. Naime, 2 igrača sa svjetske scene su prisutna u regiji, od čega je jedan Delhaize tek od nedavno kupovinom Delta Maxi retail lanca u Srbiji, a i on je tek na 19. mjestu na svijetu. U nafti tek Lukoil koji je u regiji prisutan od recimo nedavno je na 12. mjestu, OMV na 34. a MOL koji je dominantan u Hrvatskoj kroz vlasništvo u INI, nacionalnoj kompaniji, tek na 49. mjestu svjetske ljestvice. Međutim, u duhanu prva 4 svjetska igrača, a sva 4 su prisutna na svakom tržištu regije. Tako da zaista možemo reći da TDR kao jedna kompanija koja je prilično mala u svjetskim razmjerima ima priličan izazov u borbi sa ovom respektabilnom konkurencijom na svakom tržištu na kojem posluje. Ono što razlikuje ili ono što odlikuje duhansku industriju je svakako porezno opterećenje. Kao što znate, visina poreznog opterećenja u maloprodajnoj cijeni kutijice cigareta sudjeluje sa preko 70%. Međutim, različitost tog poreznog tereta od zemlje do zemlje je vrlo velika u regiji.
od nekakvih 16 eura na 1000 komada u Makedoniji pa do 61 eur u Hrvatskoj koja se približava Europskoj uniji, a Slovenija koja je u Europskoj uniji već 77 eura. Inače, 90 eura je nova EU direktiva u koju se moraju uklopiti sve zemlje članice, pri čemu stare zemlje članice, tako reći, do 2014. a ove novije zemlje članice do 2017. Dakle, definitivno možemo očekivati daljnji rast poreznih tereta i cijena, maloprodajnih cijena u regiji. Međutim, ono što treba reći da ova različitost u poreznom teretu, naravno, s obzirom na važnost poreza u cijeni, utječe i na različitost maloprodajnih cijena u regiji. Tako vam je maloprodajna cijena Ronhilla u Hrvatskoj danas već na 2,60 eura po kutijici, dok je taj isti Ronhill u Makedoniji tek na 1,10 eura. Treba reći da unatoč tim velikim odstupanjima, više od 2 puta razlici u maloprodajnoj cijeni, udio troška u osobnom prihodu potrošača, čak i u ovim zemljama u kojima je kutijica Ronhilla jeftinija, je prilično visok. Kao što vidite, u Makedoniji i u Bosni i Hercegovini taj udjel troška na cigarete u nekom osobnom prihodu iznosi preko 20%. Što znači da potrošač već danas gotovo 1/5 svog prihoda mjesečnog odvaja za potrošnju cigareta. To govori o tome, kad povežemo sa onim podatkom prije da će porezi i dalje rasti, što će neminovno utjecati na cijene, da kupovna moć stanovništva očigledno ne može rasti tako brzo i da će to postati ozbiljan teret za svakog potrošača. Kad se to dogodi, onda nastane šverc i prekogranična kupnja. Danas u Hrvatskoj smo mi svjedoci da imamo jednu prilično dugu granicu sa susjednim zemljama u kojima je cijena naših cigareta bitno jeftinija. Sa Srbijom gotovo 250 km, sa Bosnom i Hercegovinom preko 900 km granice koja je prilično propusna i kroz koju se preljevaju naši proizvodi sa tržišta, dakle, tih zemalja na kojima su cijene oko 1 eura, na tržište Hrvatske u kojima su cijene i 2 i 2,5 puta veće. Osim razlika u fiskalnom okviru, dakle u poreznim teretima pa onda implikacija na cijene, postoji značajne razlike u pravnom okviru. Kao što znate, duhanska industrija je strogo regulirana. Mogućnosti promocije duhanskih proizvoda su vrlo, vrlo ograničene. Međutim, čak i u tome postoje zemlje koje imaju striktnija ograničenja i ona koje imaju manje striktna ograničenja. Ako pogledate zemlje, regije i neki elementi, odnosno kanali promocije, onda se može vidjeti da je zabranjeno gotovo svaki način promocije kroz sve kanale u Hrvatskoj. Hrvatska je zasigurno na tržištu regije ima najstrože zahtjeve na promociju duhanskih proizvoda, odnosno najviše zabranjuje. Najliberalnija, s druge strane, tržište jeste tržište Federacije Bosne i Hercegovine, u kojem možete čak uz određene uvjete vidjeti duhanske proizvode ili duhanske brendove u televizijskim i radijskim kampanjama, u outdoor oglašavanju, a onda naravno i na prodajnom mjestu. Kakva je važnost tog tržišta regije za sam TDR? TDR izvozi preko 60% svoje ukupne proizvodnje, dakle pretežno to je izvozna kompanija. Inače jedan od najvećih hrvatskih izvoznika, posebno u prehrambenoj industriji. Ono što treba reći da 55% ukupne proizvodnje TDR-a i prodaje odlazi na zemlje CEFTA-e. Dakle, zemlje o kojima govorimo, zemlje u regiji. Što se tiče cjelokupne Hrvatske i cjelokupnog hrvatskog gospodarstva, taj izvoz je također prilično velik. On iznosi 20% ukupnog hrvatskog izvoza. Iz ovoga je lako zaključiti da su zemlje CEFTA-e i prirodno možda najznačajniji gospodarski partner Republike Hrvatske, a i također najznačajnije tržište za sam TDR. Međutim, kao što znate, Hrvatska je prije neki dan dobila planirani datum ulaska u Europsku uniju, koji je predviđen za 1. srpnja 2013. godine, dakle za nekakve 2 godine. Sa ulaskom u Europsku uniju Hrvatska će izaći iz CEFTA sporazuma. Kakve će promjene to donijeti? Promjene će se očitovati u carinskom tretmanu proizvoda koji se proizvede u Hrvatskoj, a izvoze u zemlje CEFTA. Ovdje je primjer
duhanskih proizvoda, dakle proizvoda koje proizvodi TDR, u kojima vidite da carina za Bosnu i Hercegovinu, dakle TDR-ovih cigareta, će sa današnjih 0% popeti se na 15%. U Srbiji čak i puno dramatičnije, sa 15% će skočiti na čak 57%. U Makedoniji sa 27 na 42 i u Kosovu također danas nemamo carine, uvešće se carina od 10%. Zašto je ovo važno? Zato što je, s obzirom na važnost CEFTA područja za sve hrvatske izvoznike, a posebno i za TDR, bitno je da hrvatska vlada poduzme korake kako bi nekim bilateralnim sporazumima prevladala ovaj problem i očuvala poziciju hrvatskih izvoznika. Evo toliko o nekim globalnim i regionalnim trendovima u duhanskoj industriji, pa ću se sad kratko osvrnuti na sam TDR. Nas izuzetno veseli da je svaki 4. potrošač cigareta u regiji TDR-ov potrošač i da konzumira TDR-ove cigarete. Mi smo na tržištima Hrvatske i Bosne i Hercegovine vodeći proizvođač cigareta, držimo prvo mjesto. U Hrvatskoj sa gotovo 80% tržišnog udjela, u Bosni i Hercegovini sa gotovo 40% tržišnog udjela. A također nisu zanemarivi udjeli i pozicije koje TDR drži na ostalim tržištima regije. Osim pozicije u nama, rekli bi, tradicionalnom okruženju i tržištima koja su nam prirodno bliska, mi naravno temeljimo svoj razvoj na inovativnosti i razvoju našeg portfolija i naših proizvoda. Samo u protekloj godini smo lansirali preko 20 novih proizvoda. Od novih ekstenzija slima u brendovima MC i Benston, do limitiranih edicija, do ulaska čak u other tobacco products, što je rezani duhan ili takozvani roll your own segment sa brendom Columbo na hrvatskom tržištu. Od najnovijih inovacija, odnosno proizvoda koje očekujemo da se lancirali, su se netom lancirali, je nova limitirana edicija najprodavanijeg brenda u regiji, a to je Ron Hill. Naime, za 2 tjedna na tržištima regije pojavit će se Ron Hill Sailing Edition kao limitirana edicija Ron Hill brenda. Ovaj brend će imati na sebi i onaj inovativni element dizajna QR kod koji je prvi na svjetskom duhanskom tržištu uveo Ron Hill. QR kod je kod koji se može skeniranjem mobilnim telefonom vas odvede na mikroportal koji je najveći regionalni portal sa zanimljivim informacijama i zabavom. Na tom portalu također postoji inovativnosti. Mi smo odnedavno uveli servis Points of Interest. To je servis koji korisnicima pruža mogućnost da pronađu različite točke interesa iz područja kulture, prometa, banaka, dućana, restorana, kafića, u svojoj blizini ili putem karte koja je dostupna na tom portalu. Danas postoji više od 8000 takvih lokacija, a očekujemo da će se naravno taj broj povećavati jer će se servis konstantno nadopunjavati. Tako da evo još jedna novost na tom mikroportalu na kojega se lozi sa QR kodom. I naš najnoviji proizvod koji je netom izašao na hrvatsko tržište je Walter Wolf Natural, dakle novi proizvod u Walter Wolf obitelji, donosi globalni trend prirodnosti. Dakle, to je prva cigareta natural flavor okusa na hrvatskom tržištu, a inače izrađena je od mješavine čistih duhana. Imate ga prilike i već vidjeti uživo, mislim da ga možete dobiti kod nas, tako da možete sami se uvjeriti u neku različitost ovog proizvoda. Osim inovativnosti i nekakvog čuvanja pozicije na našim tradicionalnim tržištima na kojima držimo čvrstu poziciju, TDR naravno pokušava svoj razvoj i održivost temeljiti na iskoraku na potpuno nova tržišta. Kao što znate, jer smo o tome već govorili, TDR ovoga trenutka izvozi na tržište Irana svoje brendove Avantgarde i Ron Hill, a planirano otvaranje tvornice koja je trenutno u gradnji očekuje se u prvom dijelu 2012. godine. Za ilustraciju kolika je veličina tržišta Irana, ono je veliko oko 80.000 tona ili 80 milijardi komada cigareta, a za usporedbu tržište cijele regije o kojoj mi govorimo je veliko 40 milijardi cigareta. Dakle, 2 puta je veće tržište, samo tržište Irana od cjelokupne ove regije. I jedna ekskluzivna informacija, mi smo
prošli mjesec potpisali ugovor o partnerstvu s vodećim distributerom u regiji Krasnodarsk i Abhazija u Rusiji i time u 9. mjesecu ove godine očekujemo da prve cigarete proizvedene u Kamfanaru, brendovi Ronhill i Walter Wolf se počnu prodavati na ruskom tržištu. Rusko tržište je iznimno veliko, a kao što vidite ponovo u usporedbi sa tržištem, cjelokupnim tržištem regije, Rusija je 10 puta veće tržište. Mi ćemo naravno u prvom trenutku koncentrirati se na ove dvije pokrajine u Rusiji, ovisno o uspjehu nadamo se daljem širenju distribucije i prodaje naših proizvoda. I evo što reći na kraju, dakle, mi temeljimo razvoj TDR-a na inovativnosti i širenju našeg poslovanja na tržišta na kojima nismo prisutni, uz naravno držanje čvrste pozicije na tržištima na kojima imamo dobru i stabilnu poziciju. 60% našeg izvoza mi već izvozimo, 60% naše proizvodnje mi već izvozimo izvan Hrvatske, tako da ta orijentacija ka daljnjem izvozu i širenju na druga tržišta je naravno prirodna. Od novih tržišta treba istaknuti dakle početak izvoza u Rusiju i očekivan završetak gradnje tvornice u Iranu. I što se tiče inovativnosti, dakle TDR nastavlja svoj put u tom smjeru i dokazuje da je već u proteklih godinu dana lansirao već 20 novih proizvoda. Walter Wolf Natural, naša najnovija dodatak proizvodnom portfelju, prva natural flavor cigareta na hrvatskom tržištu. I za kraj ono što je van nekako našeg utjecaja, ali je evo nekakav apel nas kao gospodarstvenika u Hrvatskoj, da sa ulaskom u EU, izlaskom iz CEFTA-e dogodit će se značajne promjene koje će dodatno opteretiti TDR u carinskom smislu. Istaknut ću da je povećanje carina o kojemu sam govorio u iznosu od 10 milijuna eura na godišnjoj razini. Toliko dakle je dodatni trošak TDR-a samo sa izlaskom iz CEFTA-e i ulaskom u Europsku uniju bez ikakvih drugih poremećaja. Pa mi očekujemo i pomoć hrvatske vlade u tom smjeru da se osigura pozicija hrvatskih izvoznika. Zahvaljujem. Hvala gospodinu Tomaškoviću, ovo je zaista bilo impresivno, da sami sebe ne previše hvalimo. Kao što ste već vidjeli, već je više puta rečeno, uz Duhansku u Adris grupi postoji turistička poslovna jedinica. Poslovanje Maistre će predstaviti predsjednik uprave Maistre, gospodin Tomislav Popović. Evo, gospodine Popoviću, izvolite. Znači ovdje. Evo, sad ću vam ja predstaviti moj dio priče. S jednim dijelom ste se sami imali prilike uvjeriti. Ja se nadam da ste se naspavali od jučer. Nadam se isto tako da ste uživali u jučerašnjoj večeri. Dali smo sve od sebe, potrudili smo se da se ugodno osjećate kod nas. Nadam se da će u tom ritmu da ćemo nastaviti sa druženjem danas tokom dana i posebno navečer na Crvenom otoku. Evo, uvešću vas u tajne našeg društva, našeg poslovanja. Mi nismo ovako veliki i ovako moćni kao što je ovaj dio duhanske priče, ali kad nastavite u nekakav kontekst turističkih prilika, turističkih događanja u ovom našem užem i širem okruženju, onda smo doista respektabilna kompanija. Kažem, kad nastavite u kontekst lokalnih događanja, do nedavno smo bili najveća kompanija u Hrvatskoj što se turizma tiče. Unazad 2 tjedna spojile su se tvrtke Valamarove u Poreču i Rabcu, tako da su nas one u tom dijelu pretekli, odnosno što se tiče kapaciteta i prihoda. Evo, naš ukupni prihod je nekako na razini oko 525, odnosno 530 milijuna kuna. Fizički promet otprilike 2,7 milijuna noćenja i u nekakvim vršnim periodima dostižemo približno 1800 zaposlenika.
Kada bi zbog sezonalnosti, govorim o vršnim periodima, kada bi tih 1800 sveli na sate rada, negdje smo na godišnjoj razini na nekih 1000 do 1100 ljudi. Stalno zaposlenih imamo približno 500. Ali ono što nas izdvaja u odnosu na konkurenciju je upravo odmak od nekakvog standarda koji je uobičajen u Hrvatskoj, koji je vidljiv upravo kroz značajne investicije. Dakle, u zadnjih 7 godina približno je 2,2 milijarde kuna investirano upravo u poboljšanje kvalitete našeg proizvoda. Kad bi to preveli u domaću valutu, to vam je negdje približno 300 milijuna eura. Raspolažemo sa nekih 34 tisuće kreveta i to raspoređenih u 10 hotela, odnosno 10. očekujemo otvaranje za par dana, konkretnije 23. 8 naselja, 7 kampova i kažem, dnevno možemo 30 tisuća gostiju ugostiti. Kada nastavimo u nekakve udjele tržišne, što se rezultata tiče, participiramo sa približno 6% ukupnog turističkog prometa u Hrvatskoj i nekakvih 15% u Istri. Upravo ove investicije koje sam prethodno spomenuo nekako su nas vodile ka tome i vode nas ka tome da pokušamo napraviti odmak od tradicionalnog proizvoda sunca i mora i upravo su investicije bile dominantno, se referiraju na hotele i poboljšanje smještajnih kapaciteta, tako da evo, prva smo kompanija u Istri koja raspolaže ili će uskoro raspolagati sa 2 hotela 5 zvjezdica, međutim otprilike 50% ukupnog portfelja čvrstih objekata je na razini 4 i više zvjezdica. Naravno nastojimo napraviti odmak od standardnog proizvoda sunca i mora i pokušati dovesti život, ja bih rekao i u destinaciju, ali i u naše objekte, tako da se trudimo i nastojimo proširiti poslovanje na cijelu godinu. Dobrim dijelom u tome uspijevamo, nadamo se da će nam i ovi novi proizvodi koje upravo lansiramo na tržište pri tome pomoć, da ćemo pored 2 hotela koja smo ove godine uspjeli održati otvorenim tokom cijele godine, te kapacitete lagano širiti, odnosno da ćemo uspjeti zainteresirati publiku i uvjeriti ih da imaju što raditi u Istri, odnosno da imaju što raditi u Rovinju tokom cijele godine. Investiramo značajna sredstva u razvoj kadrova, gotovo svo operativno osoblje prolazi jedan vid ili nekakav vid tečajeva kod nas, ili vezanih za tečajeve stranih jezika ili vezanih za nekakva stručna dodatna znanja, tako da smo i u tom dijelu prilično uspješni. Djelujemo, imali ste prilike vidjeti Rovinj, upoznat Rovinj, ja se nadam da ćete imati prilike i slobodnog vremena, da će vam osim ovih naših korporativnih stvari ostaviti vam dovoljno prostora da prošećete i da malo uživate u samom gradu, odnosno u samoj destinaciji. Osim Rovinja, Maistra praktički kontrolira i drugu destinaciju sa druge strane Limskog kanala, mjestašce koje se zove Vrsar, ali prije nego što krenemo na te 2 destinacije, dozvolite mi samo par riječi da vam kažem o Istri. Istra je definitivno najveća i najznačajnija turistička regija u Hrvatskoj, participira sa približno 1/3 ukupnog hrvatskog turizma. Ključne nacije, odnosno publika nam dolazi uglavnom sa tržišta Zapadne Europe i to su dominantno Njemci, Slovenci, Talijani, Austrijanci, znači tim redom sve te 4 nacije su iznad 10%, s time da Njemačka participira sa gotovo 30% ukupnog turističkog prometa. Uglavnom nam gosti dolaze automobilima, tako da je preko 80% nam dolazi s ovih naših bližih tržišta. Ono s čime se Istra voli pohvaliti, evo, prošle godine je uvrštena dakle, Lonely Planet, turistički vodič je uvrstio Istru u top 3 destinacije, znači destinacije koje obavezno treba doći, vidjeti i doživjeti. Osim Istre, htio bi se osvrnuti kratko na Rovinj, koji je nekakvih 500 godina bio praktički pod kontrolom Venecije i vidjet ćete da je značajan dio građevina upravo datira iz tog perioda.
Neki kažu da je onako najfotogeničniji grad u Hrvatskoj. Dubrovčani se vjerojatno s time ne bi složili, ali evo, mi si utvaramo da je tome tako. Osim Rovinja, prisutni smo u Vrsaru. U Vrsaru praktički 85% ukupnog turističkog prometa se događa i vezano je upravo uz naše objekte. Inspiraciju u Vrsaru su tražili naši poznati umjetnici, nažalost ovo dvojica pokojni, i Dušan Đamonja, ali i Edo Murtić, čije radove i čiji rad jedan možete vidjeti upravo ovdje ispred dvorane, sa ove strane, ali ostavili su iza sebe značajan fundus radova u Istri, ali i u Hrvatskoj. Vrsarani se vole hvaliti sa Giacomom Casanovom, koji je svojedobno hodočastio Vrsar. Kažu Vrsarani da je vjerojatno dolazio učiti od najboljih, međutim nije tome tako, istina je malo drugačija. Casanova se skriva od venecijanskih vlasti u Vrsaru. Danas imate i ulicu koja je posvećena i njemu. Spomenuo sam prethodno značajne investicije, 2,2 milijarde kuna u zadnjih 7 godina, koje su se referirale na hotele, prvenstveno Montemolini i Lone. Lone na koji smo jako ponosni, imali ste ga prilike vidjeti izvana u neposrednoj blizini hotela u kojem spavate. Trebao bi se otvoriti za par dana, 248 soba, ali ono na što smo jako ponosni je da je praktički u cijelosti produkt hrvatskih arhitekata, dizajnera, umjetnika i jedna od rijetkih greenfield investicija koje se događaju na prostoru turizma u Hrvatskoj, pogotovo u posljednje vrijeme kada su investicije praktički gotovo stale. Osim Milonea, Montemolini je otvorio svoja vrata prije 2 godine, znači 2009. u proljeće. Neću vam puno o tome pričati, sami ste se imali prilike uvjeriti u kvalitetu usluga. Ja se nadam da nemate značajnijih primjedbi na poslovanje, odnosno na izgled samog hotela i vaš tretman u njemu. Osim njih, htio bih još spomenuti 2 hotela koja su doživjela nekakav svoj redizajn 2006. godine. Hotel Eden, koji je u neposrednoj blizini hotela Lone i koji je sad jednim dijelom zasjenjen sjajem novog objekta. Međutim, treba reći da je zbog svojih značajnih kapaciteta i performansi koje ostvaruje nam je izuzetno drag i jako nam je stalo do njega. Osim samog Edena imat ćete prilike večeras vidjeti i hotel Istru, dakle na Crvenom otoku. Hotel koji je rekonstruiran 2006. godine, a u aneksu postojećeg hotela dograđen je All Suite hotel 2009. godine. Upravo sa izgradnjom hotela Lone i sa kapacitetima koji su vezani za kongresne sadržaje pokušavamo i produžit ćemo period djelovanja i funkcioniranja, ali osim samih kapaciteta koji su vezani uz hotele, značajne evente i događanja koja su vezana uz kongrese održavamo i odrađujemo u susjednim prostorima bivše, odnosno stare tvornice duhana, tako da smo izuzetno ponosni na događanja poput Weekend Media Festivala koji bi na kraju krajeva i vama mogao biti interesantan. Događa se tradicionalno na jesen, tako da evo ja vas mogu pozvati ovim putem ako ćete doći u Rovinj. Još jedan puta, Dana hrvatskog turizma koji su se održali prošle godine ili primjerice Vindesa. Dakle, govorimo o skupovima i događanjima koji su uglavnom bilježe više od 1000 ljudi. Dakle, možemo i tako zahtjevne stvari odraditi. Osim samog fokusa na kompaniju, imamo značajan i pokušavamo utjecati naravno na destinaciju, jer hoteli sami po sebi nisu dovoljni. Pokušavamo imati značajnu i aktivnu ulogu u funkcioniranju destinacija, ali u užem i širem smislu. Dakle, pokušavamo i aktivni smo na marketingu destinacija Istre, Rovinja, Vrsara. Upravo u tom dijelu ima jako dobrih evenata koji se dominantno događaju tokom ljetnih mjeseci.
ne znam, poput primjerice džeza, salsa festivala ili ako hoćete ovih stručnih nekakvih skupova i tako dalje, nastojimo oživjeti destinaciju, odnosno stvoriti preduvjete da ljudi imaju što raditi kada dođu u Rovinj, odnosno kada dođu k nama. Gastronomiji smo posvetili posebnu pažnju, imamo vrhunsko kuharsko osoblje, ali ono na što smo posebno ponosni je i ekipa sommeliera. Trenutno u Maistri radi, djeluje više od 10 sommeliera. Neki su višestruki prvaci Hrvatske, s nekima ste imali posla, odnosno imali ste prilike družiti se jučer, imat ćete prilike naravno i večeras. I za kraj još samo par brojki. Prije 6-7 godina Maistra raspolagala sa svega 14% smještenih kapaciteta u ovom višem segmentu, znači 4 i više zvjezdica. Danas smo na nekih 52%. Sve to skupo nam je omogućilo da značajno popravimo performanse. Znači, potrošnja po noćenju je rasla u tom razdoblju za 32%. Prosječna cijena smještaja je narasla za 13%, ali ono što je najvažnije je da je prosječan prihod po raspoloživoj sobi sa 32.000 narastao na 45, odnosno gotovo 46%, to znači za nekakvih 41%. Za razliku od duhana koji očekuje poteškoće u periodu koji je pred njima, znači približavanju Europskoj uniji, za nas i u našem slučaju za očekivati je da bi ti trendovi upravo bili suprotni, odnosno mi očekujemo da ćemo imati jedino isključivo rast u budućem razdoblju. Eto, toliko od mene. Ako ćete imati kakva pitanja, stojim vam na raspolaganju. Hvala vam lijepo. Hvala i gospodinu Popoviću. Ovime smo mi zapravo završili ovaj dio programa koji smo mi pripremili u Rovinju, ovaj ozbiljni dio programa. Vjerujem da će biti dodatnih pitanja, pa će gospodin Tomašković Radovan odgovoriti na pitanja nakon prezentacije u Kanfanaru, a gospodin Popović, eto, krajem dana na Crvenom otoku. Pa toliko od nas u Rovinju, predlažem eto da polako krenemo prema Kanfanaru. Hvala vam.